Matsuo San je sljedbenica gospodina Fukuoke. Posjeduje jednu od najvećih farmi s prirodnim uzgojem na otoku Kyushu. Vodi školu za prirodni uzgoj s tjednim programom predavanja, a ujedno prima polaznike na individualnu obuku koji kod nje ostaju godinu dana kako bi naučili metode prirodnog uzgoja. Svoje povrće prodaje na lokalnoj tržnici te lokalnim domaćinstvima i jednom od vrhunskih hotelskih restorana u gradu Fukuoka, gdje se nudi poseban meni s povrćem iz prirodnog uzgoja. Dok sam bila mlada, mrzila sam poljodjelstvo. Moji su roditelji bili ratari, te sam imala lošu i depresivnu sliku o poljoprivredi. Ratari samo naporno rade i na kraju nemaju ništa. Bio je to najgori posao koji sam mogla zamisliti. Iako sam voljela prirodu, osobito planine i planinarenje po vrhuncima. No kako je život prolazio, upoznala sam sadašnjeg supruga. Udala sam se i došla ovamo. Tada nisam znala ništa o poljoprivredi. I sjećam se kako sam u japanskom udruženju poljodjelaca pitala kako posaditi repu. Prve 2 godine bavili smo se tradicionalnim ratarstvom. Uopće nisam bila sretna. Zabrinula sam se da sam donijela pogrešnu životnu odluku. Potom se moj suprug razbolio, dobio je kilu i zatim postao biznismen u jednoj tvrtki. Kada sam ostala sama, počela sam razmišljati kakvom se vrstom poljoprivrede želim baviti u budućnosti. Tada sam se sjetila što mi je govorio otac kada sam bila dijete. Učini nešto korisno za ljude i društvo. Ne mora biti nešto veliko i raskošno. To mi se uvijek nalazilo u svijesti. Zatim sam se zapitala što mogu učiniti u ratarstvu, a da bude korisno za ljude. U to vrijeme, kada sam razmišljala o ovom pitanju, ozlijedila sam kralježnicu. Ne volim bolnice, pa sam otišla kiropraktičaru. Moj kiropraktičar Sensei predstavio mi je farmu u gradu Kumamoto, koju vodi Takekuma Sensei. Pročitala sam njegovu knjigu, u kojoj je pak spomenuta jedna druga knjiga, autora Ariyoshi San. Tada sam shvatila kako želim da naša djeca i djeca budućnosti imaju pravilnu ishranu i jedu zdravo povrće. Nisam znala kako ću to učiniti ili tko bi me tome mogao podučiti, no imala sam snažnu želju. Počela sam čitati o toj temi, te sam naišla na knjigu koju je napisao Fukuoka San, Revolucija jedne stabljike riže. U to vrijeme nisam znala ništa o prirodnom uzgoju. Čula sam za čovjeka po imenu Fukuoka San, no bilo je teško doći do njega. Čula sam da prima samo strance. Osim toga, imala sam malu djecu i nisam mogla putovati daleko od kuće. Počela sam se baviti organskim uzgojem. Postojala je i mogućnost uzgoja u smanjenu upotrebu kemikalija, no ako se već odlučim za takvo što, želim se baviti uzgojem bez ikakvih kemikalija. Radila sam u organskom uzgoju 6 godina. Započela sam proizvodnjom vlastitog gnojiva, doslovno ručno miješajući smjesu i rasprostirući je lopatom po oranici. Organski uzgoj jednako sve se radi ručno. Tada je organski uzgoj još bio rijetka pojava. Na čitavom području grada Fukuoka bila sam jedina žena koja se bavi organskim uzgojem. Nitko nije vjerovao da je moguće uzgajati bez upotrebe gnojiva, pesticida, no skupina žena iz hrama to je razumjela i podržala me. Stoga sam nastavila i nisam razmišljala o odustajanju, bez obzira što mi je bilo teško i što sam znala plakati na polju. Vjerovala sam kako je to pravi način. Organskim uzgojem bavila sam se dakle 6 godina. U časopisu pod imenom 80. pročitala sam članak o svom učitelju koji se zove Kawaguchi San, a bavi se prirodnim uzgojem u prefekturi Nara. U prirodnom uzgoju kukce i korov ne smatramo neprijateljima. Mi, ljudi i biljke, kukci i povrće, svi smo jednaki. Svi smo dio jednog života. Dok sam stajala usred polja, to sam uistinu i osjetila. To me je najviše privuklo.
Volim ugođaj koji predstavlja polje kao cjelina. Ne koristimo se velikim strojevima i naftom. Rabimo samo kosilicu jer moramo, ali ostale poslove obavljamo malim lopatama i ručnim alatom. Biljka raste, cvijeta, rodi plodom, nakon toga sjeme pada na zemlju i ponovno raste. Prirodni uzgoj kao način uzgoja omogućuje mi da osjetim tijek života. Omogućuje mi da osjetim kako postoji uistinu jedan život. Kod tradicionalnog uzgoja je obrnuto. Ljudi biraju što žele uzgajati i obrađuju zemlju pomoću velikih traktora. Na primjer, ako želite uzgajati kupus, svoje polje pretvorite isključivo u svijet kupusa. To je pogrešan pristup. Mi, odnosno povrće, uzimamo prirodi život, ali moramo živjeti i u skladu s prirodom. Kada posadim povrće, kažem polju, neka povrće bude dio tebe. Važno je razmisliti o životu. Trebate istražiti kvalitetu jedinstvenosti povrća i energiju zemlje, te ih povezati. Trebate razumjeti život. To je predivan način uzgoja i vjerujem da nema boljeg načina. Povrće iz prirodnog uzgoja odlično je podjednako za tijelo i um. Željela bih da ljudi u Hrvatskoj uživaju u prirodnom uzgoju poput mene, te da sreću osjećaju i oni koje to povrće jedu. Voljela bih da je tako u cijelome svijetu. Kada sam prvi puta posjetila farmu i vratila se ovamo, te stajala pred svojom farmom, nisam mogla prestati plakati. Nisam mogla objasniti zašto toliko plačem, ali suze su mi navirale same od sebe. Iako to tada nisam razumjela, sada uviđam da je to bio trenutak kada sam spoznala što želim raditi u životu. Pronašla sam svoj način života. Čak kada se i danas sjetim toga dana, naviru mi suze.